Mi smo HAPIH, Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, i kroz naše centre obavljamo sasvim jedinstvene djelatnosti. Svjesni činjenice da je sjeme život, u Centru za sjemenarstvo i rasadničarstvo brinemo o sjemenskoj proizvodnji suvremenih sorata. U sigurnosnim kolekcijama banke biljnih gena čuvamo sjeme, dok u banci gena domaćih životinja čuvamo genetski materijal ugroženih i gospodarski važnih pasmina. Ponosni smo čuvari baštine za generacije koje dolaze, jer znamo što je važno. U Centru za tlo istražujemo kako poljoprivredno zemljište zaštititi, pravilno koristiti, ali i očuvati, jer samo na kvalitetnoj zemlji s kvalitetnim sjemenom izrašće kvalitetna i sigurna hrana. Kako bi takva došla i do našeg stola, brine se Centar za sigurnost hrane. U suradnji s nadležnim ministarstvima i međunarodnim organizacijama provodimo istraživanja prehrambenih navika i procjenjujemo rizike u području sigurnosti hrane. Naiđete li na ovakve oznake na proizvodima, možete biti sigurni da su sve korištene sirovine hrvatskog podrijetla, jer znamo što je važno. Kroz područne urede Centra za stočarstvo uzgajivačima svakodnevno pružamo stručnu i tehničku podršku. Naša je zadaća u suradnji s uzgojnim udruženjima povećati produktivnost današnjih i unaprijediti svojstva budućih stada. 1 milijun bočica mlijeka i meda godišnje prikuplja se i analizira u Centru za kontrolu kvalitete stočarskih proizvoda, potvrđujući kako je danas 95% hrvatskog mlijeka prvorazredne kvalitete, a više od 500 pčelara koristi našu oznaku sljedivosti med hrvatskih pčelinjaka. U pokusnim nasadima Centra za voćarstvo i povrćarstvo održavamo i proučavamo jedinstvenu kolekciju više od 500 različitih sorti voća i maslina. Tako formiramo banku biljnih gena. To je naš zalog budućnosti. U brojnim laboratorijima Centra za zaštitu bilja djelujemo kao doktori za biljke, otkrivamo nove, potencijalno opasne i štetne organizme, a predlaganjem mjera zaštite štitimo zdravlje ljudi i životinja s naglaskom na sigurnost hrane. Zahvaljujući trudu naših vinara i podršci koju im pružamo od trsa do boce, kroz Centar za vinogradarstvo, vinarstvo i uljarstvo, možete biti sigurni da su izvrsna hrvatska vina, istinska životna radost. Djelujući kroz različite centre i na različitim područjima rada. 26 godina kontroliramo i unapređujemo sjemenarstvo i rasadničarstvo. 23 godine pratimo i kontroliramo sve promjene i procese u poljoprivrednom zemljištu. 19 godina unapređujemo sustav sigurnosti hrane. 111 godina zajedno sa uzgojnim udruženjima unapređujemo uzgoj domaćih životinja. 22 godine kontroliramo kvalitetu stočarskih proizvoda. 23 godine usmjeravamo hrvatsko voćarstvo i povrćarstvo. 115 godina brinemo o zdravlju bilja. 28 godina potvrđujemo kvalitetu vina i drugih proizvoda od grožđa i vina. Mi smo HAPIH već 5 godina zajedno u službi hrvatske poljoprivrede i proizvodnje hrane. Jer znamo što je važno.